najprije vam se zahvaljujemo što ste pristali na ovaj intervju za portal Javno Ba. Iskreno se nadamo da ćete odgovoriti na sva pitanja koja smo pripremili ovom prilikom. Nadam se da će ovaj prilog biti emitiran za razliku od jednog drugog kojeg ste snimali s kolegom Matom Đakovićem prije izvjesnog vremena, koji je, kako mi je poznato, trebao biti emitiran 5. svibnja u sklopu emisije Telering na OBN televiziji, no nije. Pa evo, što nam vi za sam početak, za sam uvod možete kazati? A teško je, mi živimo u vremenu u kojem je sve moguće. Ja sam sa gospodinom Đakovićem snimio Telering. Ne znam zašto nije emitiran. Nitko mi se nije javio, uključujući ni gospodina Đakovića. I mogu samo pretpostavljati. Mogu biti samo dva razloga. Jedan je vezan za glavnu temu razgovora, a glavna tema razgovora je bilo hapšenje gospodina Budimira. Ja osobno iz današnje perspektive mislim da to nije bio razlog neemitiranja i mislim da je razlog u vezi s jednim ili dva pitanja koja su se ticala OBN-a, a za koje mi je gospodin Đaković rekao naknadno da mi ih je morao postaviti jer je to gazda od njega tražio. Radi se o pitanju marketinga HT-a Mostar, kojeg on obavlja preko agencije SVR SAV iz Sarajeva, a koja je očito problem OBN-u. I budući je postavljeno to pitanje, morali smo ući, narodski kazano, u klinč. Morao sam pojasniti gospodinu Đakoviću da ja u vezi s marketingom HT-a nema nikakve veze, jel? Ja tamo nisam od 2003. godine. A osim toga, morao sam mu pojasniti da čitav pritisak koji OBN stvara na HT gospodina Prlića u zadnjih 4-5 mjeseci, uključujući pri tome i formalno obrazovane ljude sa ovim prostora, jel? Formalno obrazovane jer iza njih ništa ne stoji, ni po čemu nisu zadužili ni ove prostore, niti uopće znanost i kulturu. Dakle, zbog te činjenice da iza njih stoje ti neki ljudi, rekao sam mu da ja osobno mislim da bi bilo puno pametnije no da reketiraju normalan svijet, da razgovaraju sa gospodinom Kulenovićem, vlasnikom SVRS-a, jer je suština samo u jednom detalju. Da vlasnik OBN-a želi učiniti sve kako bi OBN podigao na razini gledanosti u Bosni i Hercegovini na prvu poziciju i na taj način stvorio pretpostavke da OBN može prodati po puno višoj cijeni no što on danas objektivno vrijedi. Onog časa kad su drugi zakočili, da tako kažem, izgradili kineske zidove, među njima SVRS-a, onda je gospodin Ćaleta, vlasnik OBN-a, išao sistemom reketiranja i u čitoj toj priči gospodin Prlić, uprava HT-a, generalno samo je kolateralna šteta. Ja nisam niti protiv te logike, ali se tu logiku mora nazvati pravim imenom kao što ona zaslužuje. To je klasično medijsko reketiranje i to treba znati bosansko-hercegovačka javnost. I da
pokušava činiti sve da ga na rang ljestvici gledanosti dovede na prvo mjesto, a to naprosto nije moguće jer OBN ne spada među najkvalitetnije televizijske stanice u Bosni i Hercegovini. Ja osobno mislim da je problem u tom dijelu naše priče koje je trajao kratko, ali zbog kojeg je vlasnik OBN-a presjekao i pod izgovorom da je uređivački kolegij utvrdio da je ta emisija promašena, zabranio je emisiju. Vi ste se na neki način tu dotakli zabranjenog voća. Pa da, ne samo tu. Ja se inače u zadnjih, ne znam, desetak godina na ovaj ili onaj način dotičem zabranjenog voća, ali ovo je prvi put, u bukvalnom smislu riječi, prvi put da je nad onim što sam ja govorio izvršena cenzura. I to u najklasičnijem smislu riječi. Mene osobno to ne pogađa, ali ja držim da je to tragedija za bosansko-hercegovačko društvo, jer po sebi govori dokle smo došli. I da naprosto nismo niti blizu hvatanja vlakova priključivanja obitelji evropskih društava. Da pače, mi se vraćamo ne u 80. godine. U 80. godinama imali smo slobodu javne riječi, ali bojim se da se vraćamo puno ranije, negdje recimo u rane 50. Da, evo kad spominjete slobodu u posljednje vrijeme, neke bitne osobe na BH političkoj sceni, prvenstveno mislimo na gospodina Živka Budimira, predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, ostali su bez slobode, oni su u pritvoru. Rekli ste nam da ste u ovoj emisiji kod kolege Đakovića između ostalog govorili i o tom uhićenju, o onome što se nakon toga događalo, pa evo možete nam ukratko prepričati što ste tu rekli oko tog samog slučaja. Pa teško mi je reproducirati taj razgovor, ali suština je u sljedećem. U momentu kad je gospodin Budimir uhićen, ja sam se nalazio izvan Bosne i Hercegovine, bio sam u Izmiru u Turskoj, na jednoj međunarodnoj znanstvenoj konferenciji i zahvaljujući internetu sam došao do informacije da je uhićen, ali ta prva informacija meni je bila indikativna. I iz Izmira sam reagirao, da tako kažem, jednim tekstom koji su prenijeli dnevni list i neki bosansko-hercegovački portali. Tada sam rekao da ja zagovaram pravnu državu, normalan evropski ambijent, a to drugim riječima znači i ambijent u kojem nitko nije zaštićen zbog toga što radi neki posao ili obavlja neku funkciju. Ali da u ovom konkretnom slučaju masa detalja koji su izišli u javnost tijekom i neposredno nakon uhićivanja gospodina Budimira po sebi upozoravaju da bi mogao biti posrijedi ili da bi mogli biti posrijedi ne razlozi pravne naravi, nego prije svega razlozi političke naravi. Hoćete nam vidjeti nove neke od tih? Da. Kad sam se vratio u Bosnu i Hercegovinu, onda sam vidio ili dodatno sam se uvjerio da se zapravo ne radi o pravnim argumentima, nego o političkim argumentima, koji su vezani za nekoliko činjenica. A to je prije svega činjenica da je došlo u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine do prekomponiravanja parlamentarne većine, da je zbog toga htjelo se izvršiti promjenu izvršnoj vlasti, što se mene osobno tiče, ja mislim da je to potpuno normalan proces, da parlamentarna većina ima izvršnu vlast, ali mislim da je normalan proces i da se ta kompozicija nove izvršne vlasti napravi na način kako to predviđa Ustav. Pošto ovdje to nije išlo na način kako predviđa Ustav, izgleda da je gospodin Budimir, budući je on bio posljednja brana neustavnom
preuzimanju izvršne vlasti u ovom dijelu Bosne i Hercegovine morao platiti cijenu. I to na najružniji mogući način. Vrijeme ispred nas će pokazati koliko sam ja u pravu ili ne, ali masa detalja upućuje na to kako je posrijedi, kako su posrijedi politički razlozi. Mogu o tim razlozima govoriti, recimo primjera radi. Kazneno djelo koje se gospodinu Budimiru stavlja u teret je kazneno djelo iz nadležnosti Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. A to drugim riječima znači da je ono u nadležnosti Federalne uprave policije u sferi istrage. Nažalost, ovdje je zaobiđena Federalna uprava policije, nego je odmah posao preuzela SIP. Postavlja se pitanje zašto? Jedini logičan odgovor u ovoj konstelaciji političkih odnosa je da oni koji su konstruirali vlast, novu konstrukciju vlasti unutar federacije, potpomognuti Miloradom Dodikom, koji, što se osobno mene tiče, u zadnjih nekoliko godina čini sve da dekomponizira, da destruira Bosnu i Hercegovinu kao i državu i kao društvo. Dakle, oni su naprosto proračunali da preko Federalne uprave policije taj čitav postupak neće ići i čitav posao su prebacili na SIP-u, budući SIP-u rukovodi čovjek koji je pod totalnom ingerencijom Milorada Dodika. Gospodin Zubac. Ja, jeste gospodin Zubac ili netko drugi, to imena uopće nisu važna, ali u ovom konkretnom slučaju radi se o gospodinu Zubcu. Naravno, masa je drugih detalja koji isto to na iste te detalje upućuju. U ostalom, prethodnih dana je u javnost su izletjele informacije koji po sebi dodatno upućuju kako je čitav proces konstruiran, recimo. Jedna od tih informacija koje su prenijeli bosansko-hercegovački mediji odnosi se i na to da je na dan uhićenja, stjecaje okolnosti, zakazana izvanredna sjednica federalne vlade u Mostaru. Vlade za koju njezin premijer kaže da je neće sazivati sve dotle dok se ne razriši kriza. A onda je jednom sazove. Ili recimo detalj. Da se u uredu premijera federacije nađe osoba koja ni po čemu tog dana tamo ne bi trebala biti. Koja je to osoba? Izvjesni Ivan Knezović, za kojeg ja prvi put čujem, nemam pojma o kome se radi, ali je po onome što sam pročitao šef željeznica, jednog dijela željeznica federacije, i koji u toj halabuci, velikoj strci, ostavi u mjestu za kišobrane, recimo, ovaj svoju torbicu sa određenom količinom novca koji je vjerovatno iz perspektive logiciranja odvjetnika gospodina Budimira bio označen i čiji je cilj bio da bude krunski argument kako je eto gospodin Budimir korumpiran. Kao da se radi o čovjeku koji će temeljem 5000 maraka žrtvovati svoju čast, a radi se o predsjedniku jednog dijela države. Pa to rade sitni kokošari, dakle, na toj razini, a ne predsjednici država ili predsjednici jednog dijela države. Prema tome, dakle, masa tih detalja po sebi upućuje. Način na koji je primjera radi gospodin Nikšić reagirao u vrijeme kad je gospodin Budimir uhićen, je po sebi bio dosta slikovit. Čovjek je izrazio žaljenje, ali na način koji je po sebi pun ironije. I zapravo odslikavao je po govoru tijela, kako bi psiholozi rekli, da je zapravo pun zadovoljstva zbog toga što se dogodilo to što se dogodilo, iako uhićenje čovjeka nikada po sebi nije vesele prirode. Ili način na koji je reagirao ministar pravosuđa, primjera radi, gospodin Mikulić, dakle, koji u startu odmah istog časa za 5 minuta nakon što je gospodin Budimir uhićen
govori o tome kako je to jednostavno moralo biti i tako dalje, jer je to izraz nezakonitosti, da je on stalno podržavao borbu protiv korupcije, a onda se naknadno pokaže da zapravo sve ono što je pripisivao gospodinu Budimiru, da je on bio uvod u čitavu tu priču, naročito pri oslobađanju nekih karakterističnih bosansko-hercegovačkih kriminalca. I da ne redam sad svu tu priču, dakle, masa tih detalja upućuje na zaključak kako u pozadini, u podtekstu Budimira uhvaćenja ne stoje razlozi pravne, nego razlozi prije svega političke prirode, i to je naprosto po sebi katastrofično, jer govori o tome kako Bosna i Hercegovina još uvijek nije iskoračila iz tog predpolitičkog društva, niti je zakoračila niti jedan korak prema Europi i evropskim društvima, i dalje je ostala tako ukopana na Balkanu. Očito je iz iznošenja vaših stavova da je gospodin Budimir mnogima postao smetnja u Bosni i Hercegovini. Što vi osobno mislite, kome je možda postao malo veća smetnja, više nego ostalima, odnosno najveća smetnja? Možete li... Prvo da kažem sljedeće. Ja s Budimirom ne dijelim niti političke, niti ideološke stavove. Ja nisam, na moju sreću, blizak niti jedno od tih strana. Mi ne pripadamo istim svjetovima uopće, ideološkim i političkim. Ali ti svjetovi u ovom momentu uopće nisu relevantni. Ako mi raspravljamo na taj način tko kojim svjetovima pripada, nemamo šanse se priključiti suvremenim demokratskim društvima. U demokratskom ambijentu svaki čovjek ima podjednako pravo na egzistenciju, na svoje političke i sve druge stavove. Tako isto i ja i gospodin Budimir. Ako zbog tih stavova moramo snositi posljedice, ako moramo trpiti i takva poniženja kao što su hapšenja, onda zapravo mi nismo u 21. stoljeću, nego u 19. stoljeću. To je čitava priča. Tko iza toga stoji? Zapravo što se mene tiče, misao me ne vodi ni u kojem drugom pravcu, nego prema onima koji su formirali novu parlamentarnu većinu unutar federacije. Ali ne samo on. Ja osobno držim da čitavu tu priču zamućivanja bosansko-hercegovačkog političkog prostora stimulira Milorad Dodik, jer njemu ide u prilog svaki proces koji pokazuje kako je Bosna i Hercegovina nemoguće društvo i država. Prema tome, on će pomoći svaki takav proces. U ovom konkretnom slučaju, njegove usluge su dobre došle i Zlatku Lagundži, nažalost, kojeg sam ja 20 godina podržavao, nažalost, ali i Draganu Čoviću, kojeg, na moju sreću, nisam nikada podržavao. Prema tome, dakle, oni su našli neko đavolje klupko zajedničkog interesa, ali to đavolje klupko zajedničkog interesa je objektivno protiv Bosne i Hercegovine kao države i društva i njezinih euroatlantskih razvojnih procesa. Da, evo, kada ste spomenuli gospodina Lagundžiju, možda da vas pitam, pošto ste jedno vrijeme, kako ste sami rekli, bili dosta bliski po tom političkom opredjeljenju, je li ovaj... I zanima me što se tiče gospodina Lagundžije i SDP-a kao stranke koja je na posljednjim parlamentarnim izborima u Bosni i Hercegovini odnijela jednu veliku pobjedu, no evo, dogodili se i ovi prošli izbori prošle godine na lokalnoj razini, gdje je SDP imao dosta loši rezultat. Kako vi u ovom proteklom četverogodišnjem razdoblju, da to tako definiramo, ocjenjujete taj rad SDP-a i Zlatka Lagundžije? Jesu li oni zaslužili takav, znači, birački postotak što su ga dobili na tim parlamentarnim izborima, i je li možda se ipak u međuvremenu dogodio jedan broj pogrešnih koraka u toj politici, da na ovim prošlim izborima imamo znatno manji broj glasova koje je stranka dobila? Dva su pitanja u vašem pitanju. Ako na drugi dio pitanja zaboravim, podsjetite me. Prvo, dakle,
ja nisam nikada bio blizak SDP-u. Ja sam po svojoj političkoj orijentaciji čovjek lijeve političke orijentacije, socijaldemokrata od A do C. U tom kontekstu ja sam podržavao SDP, pa i njegova lidera. Nažalost, na radost moju, onog časa kad sam shvatio, a to se dogodilo nakon 20 i kusur godina, da lider SDP-a i najuži krug oko njega zapravo koriste ideologiju SDP-a kao paravan da bi realizirali vlastite interese, ja sam se u odnosu na to distancirao i javno sam rekao šta o tome mislim. Ja i danas mislim da u SDP-u je najmanje 3/4 ljudi iz razloga što vjeruje u tu ideju. Ja mislim da je najveći dio tih ljudi razočaran onim što se događa nakon zadnjih parlamentarnih izbora, kao što sam ja osobno razočaran. I da u ovom momentu razmišljaju da li na sljedećim izborima izići na izbore i za koga glasovati. Ja sam u to sasvim siguran. I baš iz te pozicije ja osobno mislim da će cijenu onoga što je radio u prethodne 3 godine gospodina Gumdžija i taj najuži krug oko njega platiti na najradikalniji mogući način. Ja ne mislim da je to po sebi tragedija, da pače. Ali mislim da je po sebi tragedija jer će platiti ideja socijalne demokracije za koju ja držim da je jedina alternativa pomahnitalom nacionalizmu na ovim prostorima unutar Bosne i Hercegovine. Ta ideja je definitivno potisnuta, da tako kažem, u drugi plan. Treba će joj vremena da se oporavi. A što se SDP-a tiče, on će zbog Zlatka Lagumdžije sasvim izvjesno bilježiti dalji pad. Na zadnjim općinskim izborima on je za 2 godine u odnosu na parlamentarne izbore pao sa 280 na 180 tisuća glasova. Ja sam sasvim siguran da na sljedećim parlamentarnim izborima 2014. taj broj glasova će biti ispod 100 tisuća. Jasno, te glasove će neko ubrati. Bio bi jako sretan da te glasove za sebe uberu lijeve političke opcije. Ne znam, posebice ova koju personificira Željko Komšić ili neka druge. No nisam siguran da značajan dio tih glasova, pošto je lijevo biračko tijelo na prostoru federacije najviše izraženo unutar bošnjačkog korpusa, da značajan dio tih glasova neće otići prema SDA-u i drugim opcijama s nacionalnim predznakom i utoliko taj proces znači zapravo vraćanje nazad u odnosu na prethodne 2-3 godine. Iz te perspektive, ono što je činio ovih godina Zlatko Lagumdžija i što čini ovih dana, jeli, i u ovo vrijeme, naprosto je, da tako kažem, veoma težak udarac za ideju u ime koje tobože on nastupa. Dobro, kada ste spomenuli gospodina Komšića, kako ste doživjeli njegov izlazak iz SDP-a i formiranje ove nove političke stranke? Dakle, ja sam jako blizak bio SDP-u. Nikad nisam bio član SDP-a. Ali svi su znali da sam ja čovjek koji je jako blizak SDP-u. Budući sam se osobno razočarao i morao sam se javno distancirati na ono što ljudi u SDP-u, u vrhu SDP-a rade, ne ljudi u SDP-u, nego u vrhu SDP-a, logično je da mi je godila
godila situacija da neko iz vrha SDP-a se u odnosu na to što se tamo čini distancira. Ja sam sukladno tome podržao akcije gospodina Komšića, posebice njegovu inicijativu da formira novu političku stranku koja bi polazila od čovjeka i njegovih interesa, a ne od krvnih zrnaca i plemenske logike koja je dominantna na ovim prostorima. Ja sam iz tih razloga i prisustvovao Skupštini Demokratske fronte, iako nisam član te stranke, ali sam htio javno podržati, da se zna da podržavam tu vrstu ideja. Ja osobno mislim da će gospodin Komšić, ako uspije operativno, da tako kažem, složiti masu radnji do 2014. predstavljati već na sljedećim parlamentarnim izborima jako relativnu političku partiju. Zašto ovo kažem? Ovih mjeseci, u prethodnih 20 dana, primjera radi, realizirano je jedno istraživanje iza kojeg stoji USAID, američka fondacija u Bosni i Hercegovini, koja je realizirala istraživanje o utjecaju političkih lidera. Ispostavilo se zapravo da je što se utjecaja političkih lidera gospodin Komšić daleko ispred ostali. To ne da, i dalje ne znači ništa što se tiče uspjeha njegove stranke na parlamentarnim izborima 2014. jer uspjeh stranke podrazumijeva izgrađenost infrastrukture, a to je posao koji traži i puno operativnog rada i puno novca. Ja ne znam ima li gospodin Komšić i novca i ima li oko sebe ljude koji su spremni na puno operativnog rada. Ali u svakom slučaju, to u ovom momentu jeste jedina alternativa ovom pomahnitalom nacionalizmu. Da, evo, kada već spominjete političke lidere i ocjenjujete njihov rad, kako bi mogli ocijeniti gospodina Zvonku Jurišića i što očekivati od HSP-a u predstojećem razdoblju? Evo, kada, da se malo vratimo i na slučaj gospodina Budimira i istupe gospodina Jurišića koji su se dogodili nakon ovih uhićenja, mnogi su te istupe okarakterizirali kao jednu vrst naslađivanja, iako su ta dva čovjeka do jučer bila skupa, djelovali kroz istu političku opciju. Kako ste doživjeli nešto tako? Tragično. Više puta sam to govorio pred ljudima koji pripadaju HSP. Ciljano sam govorio. Dakle, što se mene osobno tiče, HSP i ja smo različiti svjetovi. To ne znači da sada gospodin Jurišić i ja ne možemo funkcionirati kao ljudi. Mi funkcioniramo zaista kao ljudi. Dobro se razumijemo, relativno često sjednemo, porazgovaramo i tako dalje. Vi ste jedan i drugi tijeli sposuća, pa vjerujem odete i na kao ponovno. I neovisno o tome. Čak i da nismo. Ali, ako nekome ko s tobom provede godine na istom političkom i ideološkom fonu, ako činjenicu da se sa njim u jednom momentu raziđeš, koristiš, ili ako ti je ona dovoljan argument da javno istupiš na način da gospodin Budimir bere plodove kakve je sam zasadio, kako je sam zasijao, onda je to, što se mene tiče iz ljudske perspektive, katastrofično. Onog časa, kad me gospodin Budimir za to bude osobno pitao, ja ću mu reći ovo isto što sam vama rekao. Dakle, možete se sa čovjekom politički razići. U ideološkom smislu oni jedan od drugoga sigurno nisu daleko. Da si jedan na drugog ljudski pucate, onda to, što se mog shvaćanja života tiče, je priča koja je puno manje imanentna ljudima, a puno više životinjama. Da, nešto evo prije tih uhićenja u javnosti se pročulo i oko nekih 6 ili 7, ne znam, prijava protiv gospodina Jurišića, to je sada stalo.
A evo, gledajući iz te perspektive, je li sutra se može dogoditi nešto slično i samom gospodinu Jurišiću, pa nas je zato evo zanimalo. Da. Dakle, te prijave protiv gospodina Jurišića, ja također gledam u političkom kontekstu, ali gledajte. Ako vi nastupite na način da jedan politički obračun podržavate, onda ne možete nikada biti sigurni da se logika političkog obračuna neće nastaviti. Onog časa kad se ona nastavi po logici, nitko više nije siguran. Jer nestaje institucija pravne zaštite, nestaje institucija pravne države. Cilj, objekt može biti svatko. Pa i Slavo Kukić, ali Boga mi Zvonko Jurišić. Dakle, oni koji generalno određuju politički sustav, pravni sustav, državu, su prvi koji bi se morali boriti protiv te logike. Ako tamo imate ljude koji tu logiku zagovaraju, onda mi, obični smrtnici, a među njih ja ubrajam i sebe, nemamo specijalno velikog izbora. Da, evo još da vas pitam što se tiče gospodina Budimira iz redova SDP-a, su ga često pa i danas optuživali da je opstruirao izbor sudaca Ustavnog suda Federacije BiH. Je li vama poznato da je glavni kočničar popune Ustavnog suda u stvari Svetozar Pudarić, jer Budimir nije htio mimo procedure ući među 16 kandidata koji su prošli provjeru Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća, postupiti, znači, po nalogu gospodina Zlatka Lagumđije i Ustavni sud imenovati, recimo, Lidiju Korać, inače Živko Budimir i Lidija Korać su prvi rođac, vi to vjerojatno super dobro znate, a po našim informacijama Lidija Korać je znala da se Budimiru sprema uhićenje. Navodno je tu informaciju imao i Zvonko Jurišić, koji je izgleda član SDP-a, a ne HSP-a, tako ispada potom. A dobro, dobro. Postoji dijelovi u vašem pitanju koji su ozbiljni i postoje koji su neozbiljni. Ali što se tiče Ustavnog suda, to nije priča koja je kratkog daha. Da pače, Ustavni sud je izvan pogona, da tako kažem, već 4 godine. I prije konstitucije ove vlasti, i za prošlu vlast. Ako je to tako, onda je jedna serija ljudi iz različitih političkih opcija odgovorna zato što nemamo konstituiran Ustavni sud. Svi su oni zaboravljeni. A u ovom momentu sav je teret prevaljen samo na jednog čovjeka. Zašto? Pa priča je veoma jednostavna. Zato jer je on, jer se on našao u momentu kad je Ustavni sud bio faktor koji je bio neophodan da bi se osigurala nova izvršna vlast. Ako to nije išlo, sav teret te nemogućnosti transformacije vlasti iz jedne u drugu, morao je ponijeti očito gospodin Budimir. Na njegovom mjestu ja bih postupio, što se Ustavnog suda tiče, kao i on. Potpuno isto. A mi pripadamo potpuno različitim svjetovima. Iz pozicije zaštite pravnog poretka, ja osobno držim da je gospodin Budimir postupio sasvim ispravno. Dobro, evo, na kraju vas još možemo pitati vezano za ustavne promjene. O tome se također u posljednje vrijeme dosta govori. Kakva su vaša saznanja, kakva su vaša očekivanja što se toga tiče? Da. U zadnjih 5 godina ja sam sudjelovao u nekoliko radnih grupa koje su radili na izradi ustavnih amandmana na Dejtonski ustav. Pri tome, te radne grupe su imale, da tako kažem, različit pristup. Jedna od njih, koja je na tim promjenama, predlogu promjena radila prije jedno 4 godine, išla je od uvjerenja koje je to optimalno
političko i društveno uređenje koje Bosni i Hercegovini odgovara. Apstrahirala je realnost. I ti amandmani su propali, da se razumije. Nije ih nitko ozbiljno pogledao. Jer postojećoj političkoj klasi ne odgovara nikakva promjena. Jedna od tih grupa je prošle godine radila nekih 7-8 mjeseci na amandmanima na postojeći ustav Bosne i Hercegovine, ali polazeći od toga da ne idemo od logike što mi mislimo da bi bilo za Bosnu i Hercegovinu optimalno, nego od logike što mi mislimo da bi u ovom momentu po principu step by step moglo proći. Pa ako to prođe, otvorit će se novi prostor, radit ćemo nove prijedloge za nove promjene. Ni to, nažalost, nije prošlo. Ovo sada, međutim, što je radila ekspertna grupa koju je formirala ambasada Sjedinjenih Američkih Država, po mom sudu ima puno realnije šanse iz prostog razloga jer iza njih stoji administracija Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam sudjelovao u radu konferencije prije kojih dan u vezi sa ustavnim promjenama i u vezi sa 181 sugestijom koju je predložila ta ekspertna grupa. Tada sam rekao, a evo i sada za javnost kaže da je najveći dio sugestija predloga te ekspertne grupe prihvatljiv. Istina jeste da nešto toga što je ta ekspertna grupa predložila nije dio ustavne materije, recimo. Ta ekspertna grupa je predložila da zastupnici koji ne sudjeluju u radu parlamenta neće dobiti plaću. Ja se s tim slažem, ali to ne može biti dio ustavne materije. To se mora riješiti nekim drugim zakonima. Ili recimo, postoji poseban dio tih prijedloga koji se odnosi na euroatlantske integracije. To je odlično. Ja mislim da je naše mjesto u Europi, da sve trebamo učiniti da bi se približavali društvu evropskih naroda. Ali to ne može biti dio ustavne materije. Međutim, u odnosu na, u odnosu na ono što je ta radna grupa predložila, ja sam imao tri sugestije, tri primjedbe. Prva se odnosi na glavni grad federacije. Ako naime, a ja sam protiv entitetske podjele Bosne i Hercegovine, ali ako entitetsku podjelu uzmemo kao varijablu o kojoj nema razgovora, onda se postavlja pitanje, treba li glavni grad federacije biti Sarajevo? Doista. Ako je on i glavni grad kantona, i federacije, i države, zašto to? To nemate nigdje u svijetu, takvu koncentraciju moći. Ako je Sarajevo glavni grad države, zašto ne naći glavni grad federacije da bi se stvorio paralelizam sa Banja Lukom i da se Banja Luci ne bi dao toliko značenje koje ona danas ima, nego da bi joj se dalo značenje glavnog grada jednog entiteta. Druga moja zamjerka odnosila se upravo na predsjednika federacije. Ja dakle ne mislim da entiteti trebaju sada imati predsjednike. Ali ako vi imate predsjednika Republike Srpske, ukidanje institucije predsjednika federacije po sebi je nelogično, jer uvodi dodatnu asimetriju u politički sustav Bosne i Hercegovine. I na taj način daje dodatni argument Miloradu Dodiku za priču kako su to, evo, pa i po tom detalju različite države. Osim toga, ukidanje institucije predsjednika federacije je i iz druge perspektive neprihvatljivo. Jer ingerencije izvršne vlasti, a predsjednik federacije je dio izvršne vlasti, vrh izvršne vlasti, pomjera iz izvršne u zakonodavnu vlast. Prema tome po sebi je nelogično. No, ja ne mislim da je i to najvažnije. Gledajte, i to sam ovih dana izjavljivao za medije. Ako iza vas stoji američka administracija,
a želite predložiti promjene u ustavnom poretku Federacije Bosne i Hercegovine, onda ja mislim da je temeljna ustavna promjena koju treba gurati američka administracija jeste da se predloži ukidanje županija. Zašto? Evo zašto. Na način da općine dobiju veće ovlasti ili kako... Gledajte, ako u zadnjih 18 godina, koliko postoje županije, napravite bilo kakvu iole ozbiljnu analizu, pokazat će se, da zapravo građani federacije od te razine vlasti nemaju vama baš nikakve koristi. Da pače. Svake godine ta razina vlasti od građana federacije uzme nekoliko milijardi javnog novca koji se može usmjeriti u razvoj. Ili recimo u jačanje lokalne samouprave. U jednom intervju kod Senada Hadžifejzovića ja sam se obratio izravno građanima Zapadne Hercegovine postavljajući im pitanje: što ste vi u zadnjih 18 godina dobili od Zapadnohercegovačke županije? A u Zapadnoj Hercegovini svi su Hrvati, osim 2-3 Albanca koji imaju ovaj slastičarnice. I dakle, radi se o prostoru na kojem ne možete biti niti od koga ugroženi. Ali, dug, jedino, od 80 milijuna. Ali, tako je. Dakle, jedino što ste dobili su dvije stvari. Prvo, da vam ta razina vlasti, ta jedna aždaja državna, uzima svake godine 60 do 100 milijuna maraka, od kojih koristi mogu imati samo obitelji onih koji glasuju za HDZ, koji su samo, dakle, prostor za zapošljavanje podobnih partijskih kadrova. Što se tiče građana Zapadne Hercegovine, samo imaju gubitak. Zamislite, primjera radi. Oprostite, zamislite. Tako, ja moram sad stati malo u obranu HDZ-a, zato što nije jedini HDZ bio na vlasti. Ili nije važno koji. Oni koji su imali vlast. Dakle, zamislite da umjesto što ti 60 do 100 miliona ide u ambis, se ti 60 do 100 miliona maraka godišnje usmjeri u jačanje 4 općine koje čine Zapadnohercegovačku županiju. Ovako da priču maksimalno pojednostavimo. To zapravo godišnje znači najmanje dvije tvornice po jednoj općini i najmanje 200-tinjak zaposlenih. Da kako, meni će se kontrirati na ovu priču, da će masa ljudi ostati bez posla. Da, točno. Ali sada na tu priču možemo odgovoriti na sljedeći način. Hoćemo li mi na taj način produžavati jednu suludu logiku i zapravo taj uteg o vratu građana činiti sve nepodnošljivim, ili ćemo logiku presjeći, a onda usmjeravati sredstva u pravcu potpuno normalnog razvoja, koji će relaksirati čitav ambijent i omogućiti zapošljavanje na normalnim osnovama. Prema tome, dakle, ta logika je potpuno normalna i stoga ja mislim da je ova radna grupa trebala, a posebice zbog činjenice da iza nje stoji američka administracija, naći recimo jednu trunku još hrabrosti više i predložiti potpuno ukidanje kantona. Umjesto toga radna grupa je predložila jedno, po meni, potpuno čudno rješenje, da sugerira vlastima političkim, državnim u federaciji, da razmisli o mogućnosti smanjivanja kantona. I sad gledajte, zašto kažem da je to sumanuto rješenje? Zato što je formulirano na način da, dopušta mogućnost razmišljanja u dva pravca. Jedan pravac, ako treba razmisliti o smanjivanju, smanjivanje može ići sve do znači, dva. Znači ne ukidanje, nego smanjivanje. Ne, može ići sve do dva. A dva kantona znači dva nova entiteta. Što se mene tiče, dva nova entiteta uz ovaj entitet znači dalju destrukciju Bosne i Hercegovine kao ove države ili kao društvo. Smanjivanje može ići na 5-6 kao što ovi usmeni razgovori sugeriraju. Ali to smanjivanje na 5-6 županija će samo zapravo dalje omogućiti političko talasanje po principu tko je više ugrožen, Hrvati ili Bošnjaci,
i ispašće da su ugroženi i jedni i drugi, a u stvari ugrožen je normalan čovjek bez obzira kako se zove i kako se Bogu moli i kako se etnički izjašnjava. Da, evo, bilo vas je zbilja fino slušati posebno ovaj završni dio oko ustavnih promjena koje ste tako lijepo elaborirali. Na kraju ništa drugo nam ne preostaje nego da vam se zahvalimo na ustupljenom vremenu. Vjerujemo da će biti još možda u nekim boljim vremenima i boljih povoda za razgovore, ali u svakom slučaju hvala vam i svako dobro. Ako imate još nešto na kraju dodati, pored svega ovoga... Hvala vam za ovaj razgovor. Pazite na sebe, što se mene tiče, ja sam strah savladao 93. Da, mi smo u toj fazi, ali na dobrom smo putu, ja se nadam i nadam se da ćemo uspjeti.